Evo nas, još jedna godina, djed Božićnjak malo uranio za učenike i studente. Pa da, evo jutro smo bili u dječjem vrtiću zajedno sa Motom Razovima, podijelili smo malo dječicu vrtićima poklone, pa evo red je za ove malo veće da, evo, sukladno dosadašnjoj tradiciji, zaista i njih nagradimo za njihov uspjeh, njihov rad. Već više godina zaredom općina Bilj zaista dodjeljuje stipendije svojim učenicima i studentima, svima onima koji svojim radom i zalaganjem zaslužuju i zavređuju našu pozornost. Tako da evo, svake godine se vrtimo negdje oko 90, tako da ćemo evo večeras je ovdje 88 potpisnika, s tim što imamo još raspisan jedan natječaj za još 5 studenata slabije imovnog stanja, tako da ćemo ukupno evo, znači 93 stipendije svakako dodijeliti. S tim što moram zaista naglasiti i to s ponosom da je nekoliko studenata i učenika odustalo od stipendije jer su dobili državnu stipendiju. Tako da evo, kad pogledate sve to, brojka se penje zasigurno preko 100 odličnih učenika i studenata na području općine Bilje i to je nešto što zaista ponosimo se time i to je nešto što podupiremo, tako da mislim da je to nešto što je dobro i pozitivno. Tako da evo, drago mi je zaista da i danas 500.000 kuna smo odvojili svake godine, tako i ove godine, tako da evo i danas možemo potpisati ugovore sa svima njima i biti sretni, zadovoljni i ponosni što imamo takvu djecu. To je u stvari samo jedna od mjera, kako to volimo reći, onih demografskih za zadržavanje obitelji ovdje na području općine. Pa da, to je samo jedna mjera, zaista nastojimo od malih nogu, kažem, od dječjeg vrtića, predškole, od produženog boravka, subvencije osnovnoj školi za nabavku udžbenika i popratnog materijala, subvencioniranje prijevoza učenicima srednjih škola, evo ovih subvencija, subvencioniramo kamate za kredite mladim obiteljima koji doseljavaju ovdje, tako da niz mjera, kad bi to sve stavili onako nekakav ugovor na papir, zaista se penjamo preko 1 milijun kuna godišnje koje odvajamo i nije nam žao da pače, voljeli bi još i više, ukoliko se pokaže potreba, zaista će općina Bilje, općinsko vijeće donijeti takvu odluku i uložiti se. Ovo je naša budućnost, tako da možemo pričati što god hoćemo, da nema te dječice gdje bi nama bilo. Stipendija zaista, to je nešto što svaki puta naglašavamo, to je nešto čime se ponosimo. Zaista ja ne znam niti jednu jedinicu lokalne samouprave i puno bogatije gradove da daju toliki broj stipendija, a mislim da smo na taj način jasno pokazali od početka za što smo se opredijelili. To je naš moto, to je naš imperativ. Djeca su nam zaista sve na svijetu, to nije sad ono da mi sad pričamo pred izbor. Ne, ovo je zaista konkretan primjer da držimo do toga i zaista ćemo nastaviti s ovom dobrom praksom.